Ovo predavanje bih započeo sa jednim pitanjem. Koje je najvažnije pitanje na svijetu? S kim ćeš se oženiti ili udati? Kako biti uspješan u karijeri? Šta je smisao života? Kako doći do novca? Lista ovih pitanja je sigurno poduža. Predlažem da izaberemo najvažnije pitanje. Evo tog pitanja u Bibliji. Otvaram Djela apostolska, 16. poglavlje, i čitat ću 30. stih. Gospodo, što mi treba činiti da se spasim? Dakle, najvažnije pitanje je šta mi treba činiti da se spasim? Kada se odgovori na ovo pitanje, sva druga će naći svoje mjesto. Biblija na tri različita mjesta prikazuje različite ljude koji su se mučili s ovim pitanjem. Jedan bogataš, očito nezadovoljan samo onim što mu pruža bogatstvo, pita Isusa u Marku 10. poglavlju u 17. stihu: kad pođe dalje svojim putem, pritrča mu neko, pade pred njega na koljena i upita ga: učitelju dobri, što moram činiti da postignem život vječni? Isus mu jednostavno odgovori: drži Božje zapovjedi. Godinama nakon toga, nakon ovog događaja, stražar rimskog zatvora pita velikog apostola Pavla i Silu. Isto pitanje koje smo malo prije spomenuli. Gospodo, što mi treba činiti da se spasim? Oni jednostavno odgovaraju. Samo jedan stih nakon toga, oni su rekli sljedeće. A oni rekuše: vjeruj u Gospodina Isusa i spasit ćeš se ti i kuća tvoja. Očito je ovo pitanje bilo važno narodu, čim su kolektivno pitali Isusa. Idemo u Ivanovo evanđelje, u 6. poglavlje, gdje kaže u 28. Tada ga upitaše: što moramo činiti da izvršimo djela Božja? I sada je ovo pitanje važno ne samo za filozofski nastrojenog građanina, nego za cijeli narod. Isus opet odgovara jednostavno u Ivanu 6. poglavlju 29. gdje kaže sljedeće: ovo je djelo Božje da vjerujete u onoga koga On posla. Sasvim jednostavno. Vjerujte u Isusa Krista koji je došao na ovaj svijet. Čini se da je ovaj odgovor bit, najvažniji odgovor na mnoge odgovore, na mnoga pitanja, na razna pitanja. Vjerujte u Isusa Krista, držite njegove zapovjedi i živjet ćete vječno. Sve će biti dobro. Ili kako kaže Izaija u 45. poglavlju u 22. stihu, vrlo kratka rečenica. Kaže sljedeće: obratite se k meni da se spasite. To znači kroz Kristov život, savršenu poslušnost Božoj volji, kroz njegovu smrt i uskrsnuće, Bog je čovjeku pribavio jedino sredstvo života ili očišćenja od grijeha. Tako oni koji vjerom prihvaćaju ovo mogu imati vječni život. Kristova smrt je zamjena za našu smrt, ona pomiruje i preobražava. Nije li ovo ipak previše pojednostavljen odgovor? Vjerovati u Krista, obratiti se Kristu, zašto? Čini se nekako jednostavno, previše lijepo, a možda za neke i kontradiktorno. Međutim, Biblija na jednostavan način otkriva crvenu ili zlatnu nit potrebe suvremenog čovjeka da vjeruje u Krista kao jedinog rješenja za čovjeka. Mi smo već rekli gdje je izvor konflikta u svemiru.
Šta Biblija kaže o anđelima? Kako je Luciferova pobuna djelovala na anđele? Šta sada postaje naša planeta? Šta je glavni predmet ove svemirske borbe? Do čega dovodi neposlušnost, grijeh ili rak, rana čovječanstva? Šta je križ za neke sablazan, spoj ljubavi i pravde za druge? Podsjećam vas, ovaj je sukob započeo na nebu, kada je jedno stvoreno biće sa slobodnom voljom, Lucifer, u želji za vlašću postao Sotonom. On je Božji neprijatelj i poveo je pobunu i zaveo trećinu anđela. To je biće, kasnije nazvano Sotona, unijelo duh pobune i u ovaj svijet, kad je navelo Adama i Evu na grijeh. Njihov grijeh uzrokovao je izopačivanje Božjega lika u čovjeku i nered i sve što je došlo na ovaj svijet. Pred očima svega što je stvoreno, ovaj svijet postao je pozornicom sveopćeg sukoba. I zato Krist otkriva uzrok i kraj velike svemirske borbe. Vjera u Isusa Krista je sredstvo prihvaćanja zasluga Kristove žrtve. Međutim, šta je zapravo vjera? Danas je popularno vjerovati. Vi to vrlo dobro znate. Onaj ko ne vjeruje izgleda staromodan. To je bilo nekada, znate, u ono doba. Vjera i vjerovanje nisu isto. Vjerovanje je intelektualni pristanak da je nešto istinito. Biblija kaže da i đavli vjeruju i da je i Sotona vjernik ovakve vrste. A ako otvorimo Jakov drugo poglavlje, 19. stih, ti vjeruješ da je jedan Bog, dobro činiš, i đavli vjeruju i dršću. Međutim, vjera je intelektualni pristanak da je nešto istinito, plus spremnost da ispoštujemo to što intelektualno prihvaćamo. A Sotona i demoni, tako oni ne vjeruju. Pogledajte jedan primjer. Onaj ko leti avionom mora vjerovati. To znači reći, znam da pilot zna šta radi i da je avion siguran i mora ući u avion. Samo vjerovanje da je pilot pouzdan i avion siguran neće ga uzdići u plavetnilo neba. Putnik ne može biti jednom nogom u avionu, a drugom za svaki slučaj na zemlji. Inače neće nikada poletjeti. Mora biti cio unutra. To je 100% povjerenje, a ne 99%. Jednom kad uđemo u avion, moramo poštovati uputstva koja se daju. Moramo se vezati, prestati s pušenjem i ostati u avionu bez obzira koliko god da nam je naporno ili dosadno. Puno sam putovao avionom u svom životu. Nekada je to interesantno, a nekada kad putujete jako dugo, onda je malo i zamorno. Nema apsolutno ničega što bih ja mogao uraditi i pomoći pilotu da stigne do cilja. U avionu sam kao bespomoćno dijete. Potpuno ovisim o pilotu koji upravlja letjelicom. To je vjera. Kada Isus rekao bogatom čovjeku da drži zapovjedi, nadovezao se na usporedbu s malim detetom koji je prije toga izgovorio. U Marku, u 10. poglavlju, u 14. i 15. kad to vidje Isus, rasrdi se i reče im, pustite djecu neka dolaze k meni i ne branite im, jer je za takve kraljevstvo Božje. Zaista kažem vam, ko ne primi kraljevstva Božjega kao dijete, neće doći u njega.
Koja je glavna karakteristika malog deteta u odnosu na starije? Povjerenje. Ipak, to mogu posjedovati i stariji. Jedinstvena karakteristika malog djeteta je potpuna ovisnost. Malo dijete je u potpunosti ovisno o starijem. Kad Isus rekao bogatom čovjeku da drži zapovjedi, posavjetovao ga je da sve proda i pođe za njim. Želio je da on bude u svemu ovisan o Bogu. To znači, ako mu je potreban novi krov, neka se konzultuje s njim. Ako želi putovati, neka učini isto. Problem bogatog Jevrejina je bio što je htio sam upravljati avionom bez nebeskog pilota. Zato je otišao žalostan. Lakše je formalno držati zapovjedi o kojoj god se radi, nego dati sebe bez rezerve Bogu. Dakle, glavna karakteristika vjere koja vodi ka promjeni i boljem životu je ovisnost o nekome za ono što ne možete uraditi sami za sebe. Mi ljudi ne volimo da nas neko vodi jer smatramo da smo dovoljno sposobni da se sami organiziramo. Je li čovjek sam po sebi dobar, loš ili proizvod okoline? Otvaram Rimljanima poslanicu. 3. poglavlje, 23. Jer svi sagriješiše i nemaju slave Božje. Praroditelji su nam ostavili u nasljeđe sklonost ka nepoštovanju zakona ili sklonost ka grijehu. Ali apostol Pavao nastavlja. On kaže u 24. I opravdavaju se zabadava milošću njegovom po otkupu koji je u Kristu Isusu. Nama Bog uračunava svoju pravednost ako vjerujemo, to jest ako intelektualno pristanemo na tu ponudu i budemo spremni ispoštovati to što smo intelektualno prihvatili. Krist je rekao u Mateju 11. poglavlju 28. a taj tekst znam na pamet, dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni. Ja ću vas okrijepiti. Mi smo opterećeni, otuđeni od Boga, jedni od drugih i sami od sebe. Nikakva psihoterapija ne može pružiti unutarnji mir, sigurnost i volju za život. Jedino božanska dobrota koju prihvaćamo vjerom budi u nama svijest o stanju naše duše. Izaziva žalost zbog promašaja ili grijeh. Dovodi do priznanja kako sebi, tako i drugima, što je najjača katarza ili pročišćenje. I zaokružuje cijeli proces ostavljanjem grešnog načina života. Ta promjena je praćena svakodnevnom borbom vjere. Promjenom, trčanjem ka cilju, a to se, znate, u teologiji zove proces posvećenja. Taj proces nije prednost prozvanih svetaca, nego svakog ko prihvati zasluge Kristove krvi. Znate kako se stvara karakter? Evo tog procesa stvaranja karaktera. Svi mi rađamo se sa našom naravi ili prirodom. Ona je takva kakva je, negativna, sklona ka zlu. Ta naša priroda utječe na našu misao, riječ i djela. Ako je priroda promijenjena božanskom silom, onda će i naše misli, naše riječi, naša djela biti promijenjena. A naša misao, riječi i djela utječu na navike koje mi stvaramo. I opet vraćamo se na ono, ako je Bog promijenio našu narav, onda će biti naša misao, riječ, djelo promijenjeno. I ono će utjecati na stvaranje
naših navika. A onda naše navike stvaraju karakter. Božanskim aktom opravdanja i svakodnevnim posvećenjem mi postajemo karakterni, što je najveći kapital u životu. Djelotvorna vjera ni u kom slučaju ne ukida važnost Božjeg zakona. I to je jasno napisano u Bibliji. U Rimljanima u 3. poglavlju mi čitamo: ukidamo li dakle zakon vjerom? Nipošto, nego zakon utvrđujemo. Sam Isus je rekao: drži zapovjedi, i to ostaje i ne može se mijenjati, ali možemo držati samo silom koju Bog daje. Sigurnost mog i tvog života nalazi se u Kristu. Zato kaže apostol Pavao u 1. Korinčanima u 2. poglavlju, u 2. stihu: jer nisam mislio da znam što među vama osim Isusa Krista i to raspetoga. Kristova smrt vraća čovjeku izgubljeno dostojanstvo. U 1. Petrovoj apostol govori o nečemu što danas mnogi pokušavaju, a nikako ne ide. U 1. Petrovoj, u 1. glavi, čitamo 18. i 19. Znajući da niste otkupljeni raspadljivim srebrom ili zlatom iz grešnoga svojega života, koji vam je predano od Otaca, nego skupocenom krvlju Krista kao nedužna i neokaljana janjeta. Darovi jesu potrebni, ali nisu i ne mogu biti sredstvo uzdizanja čovjeka. Čitam iz svjetskog bestsellera knjižice Koraci ka stvoritelju ili Put ka stvoritelju. Ali uzalud svi ljudski snovi o napretku. Uzalud svi napori da se čovječanstvo uzdigne ako se zanemaruje jedini izvor nade i pomoći grešnom rodu. I zato vas pozivam da kažete zajedno sa mnom u svom srcu i zajedno s apostolom Pavlom, koji je u 2. glavi Galaćanima poslanice u 20. stihu rekao sljedeće: a ja živim, ali ne više ja, nego živi u meni Krist. A što sad živim u tijelu, živim u vjeri u Sina Božjega, koji me je ljubio i predao samoga sebe za mene.